stvari situacije i prilike koje su bile tih burnih godina 89. 90. Ja sam sa svojim kolegama, odnosno prijateljima tih godina, odnosno 90. godina, mi smo odlučili da osnujemo tu prvu postrojbu Hrvatskih zračnih snaga, odnosno da sudjelujemo aktivno, da sudjelujemo u stvaranju Hrvatske vojske i Hrvatske države. Od zrakoplovnog naoružanja praktično nismo ništa imali. Sve što smo mi imali, to je radio brodogradilište u Splitu, odnosno skupa sa INON, sa nekim ljudima koji su inače sami bili u tome isto uključeni, od ovoga Pavića Željka koji je praktično prvi konstruktor tih bombi i raketa koje su bile ugrađene na te naše avione. Prvo naoružanje koje smo mi inače osvojili, to je bilo iz malih bara, odnosno iz luke Ploče, kad smo uzeli prve te njihove kalašnikove, odnosno jedno kompletno naoružanje, negdje je bilo jedno 700 tona tog naoružanja koje je podijeljeno praktično po cijeloj Hrvatskoj. U stvari to je oružje bilo koje je podijeljeno osobno naoružanje tih kalašnikovi prvim postrojbama koje su se osnivale od 4., 1., 2. Vi ste na neki način jedan od osnivača 4. gardijske brigade. Bio sam i osnivač, odnosno jedan od osnivača te slavne 4. brigade. A inače, mi smo u 4. brigadu ušli već kao postrojba. Bilo je odjeljenje pilota, imali smo 5 aviona i bilo je odjeljenje jedno padobranaca, njih je bilo 12 i svi smo bili iz aeroklubova Split i Sinj. Inače, kompletno taj dio prelaska, odnosno formiranja postrojbe, ona je kompletno prešla kao prva postrojba u 4. brigadu. I današnji zapovjednik Vojnog učilišta u Zagrebu, general Šundov, on je u Kaštelima u školi, u Kaštelskom učilištu u školi pisao praktično ustroj 4. brigade, odnosno ubacivanje nas kao postrojbe u 4. brigadu. Sudjelovali ste i u svim važnim i velikim i malim akcijama Hrvatske vojske. Koja vam je to ostala možda najviše u sjećanju? Pa jedna koja mi je najdraža i najviše ostala u sjećanju bilo je, na samim početcima, bilo je osvajanje te prve vojarne na otoku Šolti, odnosno mi smo njima ispred nosa uzeli to naoružanje. Nije to bilo u velikim količinama, ali dovoljno za neke topove koje smo praktično imali, a inače od tog naoružanja koje je došlo sa Šolte, odnosno tih granata od 20 mm, morate znati isto da su iznad Vukovara sa tom municijom i tim oružjem prvi avioni su oboreni iznad Vukovara. Znači sa municijom koja je došla sa otoka Šolte. Bilo je negdje oko 13.000 komada streljiva smo mi njima uzeli od 20 mm za protuzračne topove. I to je većinom otišlo prema Vukovaru. Ima sjetnih sjećanja, ima od pogiblje kolega 1992. godine iznad Sinja. A akcije koje su bile sa generalom Gotovinom, sa pokojnim Bobetkom u oslobađanju Dubrovnika, to je neizbrisivo, to su najljepše trenuci koji su bili kada ima Oluja, koja je bila veličanstvena. Ima toga puno, ali puno bi trebalo vremena da se to sve sjeti. Matko Raos, danas kako bi rekao za sebe što je, gdje je, kud je? Pa evo, aerodrom Split najviše letenje, Cessna, a nešto drugo da radim, ne radim baš. Samo letenje, letenje je moj život. Bio sam nakon rata, odnosno negdje 1999. zapovjednik zračne baze Divulje. Poslije sam umirovljen kao
brigadir Hrvatske vojske, a inače danas šta radim? Najviše volim letiti. Letenje je moj život i bez toga kad ne budem mogao letiti neću biti živ.